Dobro veče to loši. da odu loši, dajte snagu našoj borbi, pa da dođu dobri. Vrijeme e, kraja ove groteske i vrijeme nekih radikalnih promjena u Trnoj gori. Ja sam bio ambasador u Italiji i vrlo dobro znam da od ovoga sigurno može bolje. Mi smo Barcelona, a oni su Celta. Doduše je stvarno Barcelona u zadnjem kolu od Celte dobila porijepu, ali to ne mora ništa da znači. Lekić je Messi, Mileć je Neymar, Rakčević je Nijesta, a ja sam Suarez. Bio je i Bojanic, Sanchez, ali on je prešao u drugi tabor. Nađite na izbore 16. oktobra. Pokažite da još ima crnogoraca, da još ima nade za udržav ukažite da ovo nije Čečenija, izađite 16. oktobra i glasajte veliku koaliciju ključ. Ukažite da će nas sigurni budite nosit nogi na grbač. Že sigurno bolje, ali ja vjerujem da kroz pet godina ne da će biti ovo bolje, nego da će da bude najbolje.